Evo jedno zanimljivo pismo koje je u Primskovu pisao Juri Humar 28.1889. potpisavši se tvoj brat Oratimir Holmar. Pod naslovom Ljubav se oko patnje obavija. Dragi Jernej i Lovrenc, Micka mama i nečakinja, bili mi zdravi i sretni. Sutra je mami rođendan. Lovrencov je već bio i tvoj će uskoro. Dao vam Bog toliko sreće koliko iza nebesa dobra, a za vas da ne bude štetno, dati će Bog i to da ćemo nada sve ljubiti svojeg bližnjega kao sebe samog. Sutra su evo 32 godine od moje mlade mise. Brzo su minule godine, brzo će proći i one koje nam je Bog odredio za život i daj nam Bože po smrti nebesa. Poslije će biti sve dobro. Tu vidiš, svega ima na zemlji dobrog i lošeg. Čas ija sunce, pa onda grmi i ružno je vrijeme za čovjeka. Ne može se to izbjeći i nijedan čovjek ne može se tome skloniti, pa čak niti car. Prošli tjedan, evo da vam javim, bio je kod mene neki čovjek iz Beča sa suprugom i dvoje djece. Supruga imala težak porod i teške posljedice i liječnici su proglasili je neizlječivom. Davali su joj još 3 godine života uz dobru njegu, možda malo i više poživi, ali u postelji. S mojim lijekovima ozdravila je za 3 tjedna. Liječnici su izjavili da još nisu vidjeli tako nešto. Pitali su je što je koristila, a ona je odgovorila: blagoslov jednog svećenika. Liječnik nije vjerovao i naravno rekao: vi ste žene tako glupe da u to vjerujete. Kad neka žena opet tako oboli, neka mi jave, tada ću poći osobno u Beč. Tko od vas bi pošao sa mnom? Tamo ćemo vidjeti zanimljive stvari. Puno lijepog ima na ovome svijetu, što će tek biti na nebesima. Što je tamo? Tamo je nešto što ni jedno oko nije vidjelo, ni jedno uho slušalo. U nebo će doći tko Boga kroz sve ljubi, svog bližnjeg kao samog sebe. Što to ta ljubav čini? Ljubav gasi vatru patnje. Cijeli svijet gori u vatri trpljenja, a ljubav je gasi. Ljubav gasi patnju. Naša svrha neka bude iz ljubavi gasiti ogan patnje, a ako uzmognemo, oganj trpljenja potpuno ugasiti. Ako pak ne uspijemo, učinimo koliko je u našoj moći, Bog će time biti zadovoljan. Ono što mi ne možemo uraditi, molimo zato Boga da On to učini i On će nas čuti. Čuti će nas. Ako to bude njemu na slavu i nama za naš duhovni rast. Iako, mislim, ne bi bilo dobro baš da se ugasi cijeli oganj patnje. Ponekad bi neko bez patnje bio izgubljen. Svaki čovjek ima takvo srce da kad bi mu se sve želje ispunile, to bi moglo upaliti oganj patnje ili ga ugasilo. Zato je svaki čovjek pred Bogom takav kako je njegovo srce. Tako i naša djela, plamen patnje pale ili ga gase. Tko krade, lihvari, pali vatru patnje. Ko čini dobra djela, doslovno, tjelesno, gasi vatru patnje i to neposredno.
Ako neko vrši sveta djela milosrđa, gasi vatru patnje, tada posredno. Tko griješnog spasi i od grijeha ga odvrati, i on gasi tu vatru. Jer preobraćeni griješnik više neće grijehom paliti svoj bolni oganj. I tako ljubav se oko patnje obavija. Evo načina ljubav prema svojem bližnjem štiti od patnje. Obavija. Ako ga nađe u nevolji, pokuša ga iz nje izbaviti. Ako ne može, bar je pokuša umanjiti. Ako ga je patnja riješila, ljubav je to omogućila. Radost, veselje. I onda ako ljubav dođe na to radost, da tu radost i to veselje još će uvećati, još usnažiti. Ponekad se, međutim, dogodi da uživanje učini da čovjek previdi i ne zaštiti druge od trpljenja. To je sebično. Kad bi unaprijed znali da je neuredno veselje, zaborav koji nas od bližnjega odvaja, od onog patnika čovjeka kraj sebe, ne bismo mu trebali davati značaj u tolikoj mjeri. Ljubav prema bližnjemu je tako velika zapovijed da ispred sebe moraju ustuknuti sve ostale zapovjedi ispred nje. Pa ako bi recimo u nedjelju bližnji teško obolio i treba mu pomoć, ne valja misliti, ne mogu ići po liječnika, pa ja moram na svetu misu. Već treba ovako razmišljati. Ne stignem na misu, moram po doktora. Baš tako bi trebalo misliti i postupati. Ako bi čak na Veliki petak trebalo poći po pomoć, po liječnika, iako bi zbog puta trebalo jesti, pa čak i hranu koja nije posna, neka mirno pojede i mrsnu hranu, samo da može stići do zdravilnika, do liječnika. Ovo sam vam pismo započeo uoči Velike mise, a evo završavam ga danas, 28. Nisam imao vremena. A sada zdravo i Bog vas čuvao. Tvoj brat Oratimir Holmar na Primskovom 28. 1889.